Pozdrav svima, hvala vam što gledate ovo. Ako gledate ovo, ako ste naletili na ovu najavu, nije slučajno, sigurno ima nešto što će vas zanimati, što vam treba, što morate iz života maknuti ili prihvatiti, a do sad to niste. Da se kratko predstavim, ja sam Tomislav Mustać, trener energetske transformacije života. Kroz svoje programe ja sam implementirao i spojio 3 nespojive stvari, odnosno ja to zovem 3 transformacije. O tome ćemo malo više kad krenete sa mnom na program. Sada i danas, svi vi koji ste došli ovdje, a nije to slučajno, najavit ću vam program koji ćete moći kupiti kad god imate za to priliku, odnosno kad čujete ovo, nemojte se dvoumiti, ako ima nešto zanimljivo, vjerujte mi, naći ćete nešto za sebe što će otići s vama zajedno kroz život i u nekom potpuno drugom smjeru. Ok, ajmo krenuti redom. Program koji vam sada najavljujem zove se obiteljski odnosi i kako oni utječu na život. Svako od nas je negdje u nekom obiteljskom odnosu, odnosno sa svojom obitelji na neki način povezan i našao svoje mjesto u toj obitelji. Ja ću se ukratko sada svima vama koji to gledate, i nije slučajno da slušate ove riječi, ubacit ću vam samo informaciju prije spavanja ili prije dana ili u ovom trenutku da imate tu informaciju i da vas malo to na neki način potakne na promjenu. Što ćemo mi raditi i što ćete vi dobiti u tom programu, odnosno na tom predavanju individualnom i grupnom. Dobit ćete nekoliko alata, nekoliko pristupa za osvještavanje svojih odnosa, obiteljskih odnosa. A sad, da li je obiteljski odnos samo onaj obiteljski odnos kojeg su nas učili da postoji? Ili ima tu još nešto? Da li je to još neki sloj iza toga koji svi znamo kako se obiteljski odnosi zovu i postavljaju? Da li tu još ima i iza tog nekakvog drugog sloja koji se ne vidi još nešto? To počinje biti zanimljivo i to počinje biti zabavno kad se krene osvještavati svaki taj centimetar kvadrat tog prostora u kojem se svi mi nalazimo u obiteljskom odnosu. Krenimo redom. Ok, znači, vrlo kratko i izgrovito. Moram biti kratak. Svugdje gdje ste se u obiteljskim odnosima i svim odnosima unutar tog prostora postavili da ste ispravni ili pogrešni i gdje god to želite dokazati, gdje god to želite poništiti, promijeniti itd. To je jedan pristup. Drugi pristup osvještavanju, svugdje gdje ste probali učiniti, gdje se dokazujete i pokazujete da ste vi dobri ili loši unutar obiteljskih odnosa. To je drugi pristup osvještavanja vas u obiteljskim odnosima. Sve točke kreacije u odnosu gdje ste napravili da kreirate nešto u tom odnosu, gdje kreirate sebe u tom odnosu, da pokazujete da vi to jeste u tom odnosu, odnosno odnosima, sve te točke u prostoru i vremenu koje se nalaze i koje vas čine onakvim kakvima vi jeste, da vas svi drugi vide, percipiraju itd. Sljedeće, sve one točke u tom prostoru, u prostoru i vremenu gdje vi poništavate, uništavate, gdje ste destruktivni kako bi opet nešto dobili, kreirali ili izgubili, gdje želite nešto od nečega se maknuti i tako dalje. Znači, točke kreacije, točke destrukcije. To je još jedno polje koje osvještavamo. Ok, zvuči ovo je brzo i zvuči možda zanimljivo, ako ne, slobodno odite dalje scrollat, ako da, ostanite, tek smo počeli. Znači, gdje želite biti ispravni, pogrešni, gdje želite
gdje ste se postavili, odnosno gdje radite da budete dobri ili loši, tamo gdje želite nešto kreirati da bude stvoreno i tamo gdje želite nešto uništiti da bude poništeno ili promijenjeno ili da se prekine. Ok, idemo dalje. U odnosima, obiteljskim odnosima, sljedeće osvještavanje koje ćemo raditi u ovom programu je da ćemo ući u 9 razina svega toga što sam do sad nabrojao i svega onoga što ću nabrojati u sljedećoj minuti 2. Ok, neću sad ulaziti u to, u sve te detalje ulazimo u programu. Ok. Sljedeće osvještavanje je kao dio ovog programa svugdje gdje vi stalno rješavate situacije, probleme, izazove i sami nabrojite šta god hoćete, gdje ste vi aktivirani da nešto poduzimate, a nikad ne dođete do konačnog rješenja. I uvijek je nakon jednog rješenja još su 2 problema. Možda nekima zvuči to poznato ovaj dio. Što kada bi mi to uspjeli s ovim programom vidjeti na drugačiji način? Ok, idemo dalje. Sljedeće osvještavanje. Svugdje gdje se vi u tom obiteljskom odnosu nađete kao zaprepašteni, mali, malecni, onesposobljeni, stanirani, paralizirani i tako dalje, gdje uvijek zapravo znate da nešto drugo postoji tamo iza toga, ali vi uvijek ostanete na mjestu i uvijek se ponovi isti scenarij, da tako kažem. Ok, taj dio osvještavamo. To je sad već ozbiljan posao, tako? Ok, krenimo dalje. Ajmo ozbiljan posao prebaciti da bude neozbiljan. Ok, i svugdje gdje vi znate da postoji nešto više, nešto drugačije, možda bih rekao nešto moćnije, veće, ali nikad to ne odaberete jer ovo što imate sada u tim odnosima je poznato pa je tu malo komfortna zona. Ok, to je sljedeća razina o kojoj ćemo raditi i pričati za svakoga od vas koji ste ovo pogledali do sada i koji ćete se prijaviti za samo 60 eura. Ajmo krenuti. No međutim, nisam ja tu završio. Imamo nešto malo novije što se sada, o čemu se priča, ovog sense consciousnessu, a to su reaktivne stvarnosti i očekivane realnosti. Ok, znači to su 2 nove stvari, ali ajmo reći da je to jedno osvještavanje, jedan pristup koji možemo ubaciti u istu nekakvu cijelinu. Znači, reakcije i očekivanja. Fenomenalno. Ako samo malo razmislite nakon ovog filma, što ja to očekujem svaki dan ili od nekoga ili od sebe unutar obiteljskih odnosa? Wow. Ok. I gdje sam uvijek u reakciji? A to je vrlo jednostavno Neko neće kaže ti, to je reakcija. Ok. Dobro. Ima i drugih fenomenalnih stvari. Neću vam sve sad otkriti, jer bi razdužio. I nadam se da sam vas zainteresirao, ako sam vas samo s jednom stvari dotaknuo, imate razloga uzeti ovaj program i da krenemo sa jednim predavanjem. Nakon toga individualno dogovaramo šta ćemo dalje. Ok, da vam to zvuči zanimljivo. Super, prvo predavanje traje 2 sata, a nakon toga pitanja i odgovori i onda ulazimo u ono što vama treba. Ok, veselim se da ćeš uzeti ovaj program za sebe ova 2 sata, da ćeš proći kroz ovih 5, 6, 7, 8 elemenata osvještavanja i bit će ih još, da sad ne ulazim u ostale. I nakon toga ja sam dostupan za tebe i program. Pronađi ga kod mene na stranici, pošalji upit mailom i možemo krenuti. Hvala što ste slušali. Još jednom pozdravljam vas, Tomislav Mustać, Reiki majstor i učitelj, Bars Facilitator i trener energetske transformacije života. Pusa svima, vidimo se uskoro. Pozdrav!